Naša hrvatska juniorska reprezentacija nastupa na 43. Europskom plivačkom juniorskom prvenstvu. Danas je drugi dan natjecanja, a nešto više o tome reći će nam naš trener Mate Ružić. Evo, drugi dan je natjecanja Europskog juniorskog prvenstva u Mađarskoj. Imali smo nastupe u jutarnjim kvalifikacijama na 100 slobodno Blašković, Pauti, Rogić. Blašković i Rogić su nastupali u kvalifikacijama nešto ranijim skupinama, gdje su dali sve od sebe s obzirom na jučerašnju štafetu koja nas je dosta emotivno ispraznila. Međutim, to je jedna borbena ekipa koja je dala sve od sebe i u jutarnjem dijelu, gdje nije bilo lako ući niti malo u finale, zapravo u polufinale, jer konkurencija je jako velika. Volio bih pohvaliti Blaškovića i Rogića zbog toga što su dali svoj maksimum jučer u štafeti. Međutim, moramo naglasiti da Blašković imao dan prije, znači jučer, je pet trka koje nisu bile niti malo lagane, gdje je iziskivalo da daje 110% od sebe. Što se tiče Rogića, ima je zadatak kao zadnji plivač u štafeti, zapravo zadnja i najjača izmjena, gdje je isto ispleo svoje najbolje rezultate i momci su stvarno sjajno odradili. Mi kao mlada ekipa, juniorska, počeoš je trenera, se stvaramo kao pravi tim s našim plivačima, dosta radimo i organizirani smo maksimalno. Dali smo sve od sebe sa svojim plivačima i ja bih sve pohvalio. Uz njih smo imali nastup Karla Noa Paut, koji je plivao ujutro nešto malo sporije. Čak je i njega malo ta štafeta jučer, kako bi rekao, mrtvila. Popodne je bilo puno bolje, skinio je svoj državni rekord i osobni. Što se tiče Mateje Sumajstorčić, nastupila je na 400 metara slobodno u kvalifikacijama. Konkurencija je vrlo jaka, nije bilo lako učiniti malo u finale. 400 crown se radi o direktnom ulasku u finale, koji nije niti malo lagan, jel? Tako da je trebalo ući među 8 da bi popodne plivala. Sigurni smo da bi ona popodne puno bolje odradila ti 400, ali moramo biti zadovoljni s jutarnjih 400. Što se tiče 200 prsno, tu smo imali nastup Katije Čizmin, koja je otplivala svoj osobni rekord. Popravila je osobni rekord za 3 sekunde i možemo biti vrlo ponosni na nju, jer 200 metara prsno nije niti malo lagana disciplina. Što se tiče štafete 4x100 slobodno miks, zapravo muški i ženske, imali smo nastup u izmjenama Karlo Noa Paut kao prvi, Kristofer Rogić kao drugi, treća je išla Martina Andršek i Mateja Sumarčić kao posljednja izmjena. Opet moram naglasiti da je to već jedna šesta, sedma trka za sve, gdje su dali svi od sebe svoj maksimum. Tu se nažalost nismo plasirali u finale, ali gledali smo trke, bili smo tu, dali su svi 110% od sebe i možemo jedino biti na trenerski tim i ovu mladu ekipu i cijeli tim koji je došao ovdje ponosni i zadovoljni. Kolika je konkurencija na ovom prvenstvu, je i oboren današnji svjetski rekord? Da, oboren je današnji svjetski rekord. Moram biti iskren da mi je žao što nisam baš pogledao tu trku. Bio sam skoncentriran više na Novu i na njegovu trku, tako da pljušte rekordi sa svih strana. Ima i evropskih rekorda, ima svjetski rekord je zapravo danas prvi srušen. Konkurencija je stvarno puno jaka i sve jače i jače iz godine u godinu. Ovo su jednostavno ovi juniori su plivači koji bez problema mogu nastupati u seniorskim konkurencijama. Priprema za finale? A priprema za finale će uslijediti tek sutra nakon štafete 4x200, jer volimo ići skalu po skalu pa ćemo to dogovarati neposredno prije utrke. Okay. Karlo, čestitamo na odličnom nastupu i na ulasku u finale na 100 metara slobodno. Zahvaljujem. Ja sam Karlo Noa Paut i prije pola sata sam ispliva polufinale na 100 slobodno. Poboljšao sam svoj osobni rekord
te državni mlađi juniorski rekord i napokon spustio ispod 50 sekundi na 100 slobodno. To je već bila peta trka, tako da tu je bilo i umora i svega, ali pripreme su bile dobre. Trener je dobro radio sa mnom i jako sam zadovoljan tom trkom. Došli smo na bazen prvi, samo trener i ja. Napravili dobro zagrijavanje, dobro rasplivavanje. Te od samog početka je bilo bitno da uđem u trku ladne glave, te da se ne prepadne na ostalih. I bez obzira što su stariji i veći, to nema nikakve veze. U call roomu je bila skroz opuštena atmosfera, svi su bili svoji, gledali smo ove ostale trke koje su prethodile 100 slobodno. I kad sam izašao vanka iz call rooma i vidio sve navijače hrvatske reprezentacije, kako me bodre, to me dodatno podiglo i mislim da uopće ne bi mogla odgledati taj rezultat bez njih, jer smo stvarno jedna vrhunska ekipa i dižemo jedni druge i toliko smo sretni kad drugi dobro plivaju. To je jedan toliki optimizam da ja ne mogu biti ponosniji što sam u ovoj reprezentaciji. Trka je bila teška od prvog metra, ali to su trenuci kad treba zaboraviti na bol. I drugi 50 sam nekih 20 metara prije kraja vidio da sam u vodećoj poziciji i probao sam to zadržati. Na kraju sam završio treći, ušao u finale kao četvrti i ne mogu biti sretniji nego što jesam. Pripreme za finalni nastup? Pa sutra ujutro nema niti jednu solo trku. Imam štafetu 4x200 i onda dolazim u hotel, ručak, odmor i čeka me popodnevno finale. To će vjerojatno biti prva trka finala. I na kraju nam reci impresije sa ovog prvenstva. Pa za sad je odlično. Kao što sam rekao, ekipa vrhunska, treneri se trude, vade laktate, gledaju svakoga, tako da ne može biti bolje. I nadam se da ćemo do ostatka europskoga još vidjeti puno osobnih rekorda. Pozdrav gledateljima Sportske televizije i Sunčane Mađarske sa europskog juniorskog prvenstva u plivanju.